za sve, dakle neću više govoriti specifično o ovom područnom objektu, nego pokušati sažeti u nekoliko minuta sve one mjere koje smo do sada pokrenuli, koje se tiču izgradnje, ali i puno više od same izgradnje. Znači, kao što je rečeno, mi smo zadnjih nekoliko tjedana govorili šest vrtića u izgradnji. Evo sad prvi je završen izgradnju, što znači da ih je trenutno pet u izgradnji. I ovako je prilike dalje to ide. Druga vrtića su sada u nabavi izvođača, što znači da ćemo, ako budu uspješni ti postupci natječaja, uskoro pokrenuti još dva gradilišta. I onda još četiri projekta vrtića su na ishođenju dozvole, što je korak prije nabave izvođača, dakle onda i oni kreću, a onda još 9, 10, 11, ovisi kako gledamo koliko ih još imamo u pripremi, s obzirom da namjeravamo na novi poziv, dakle nacionalnog plana oporavka i otpornosti, prijaviti nove projekte vrtića. Taj poziv je bio najavljivan za prvi kvartal ove godine, taj prvi kvartal, kao što znamo, je prošao, a poziv još nije se pojavio, ali mi smo vrlo spremni i zapravo apsolutno predani tome, tome cilju koje smo najavili već nešto prije godine dana, a to je da pod ovom upravom osiguramo univerzalnu dostupnost gradskih vrtića. To znači da u gradu Zagrebu želimo da svaka obitelj koja želi upisati svoje dijete može upisati dijete u gradski vrtić. Taj cilj još neće biti ostvaren ove jeseni, imat ćemo ove jeseni još uvijek situaciju u kojoj imamo veći zapravo zahtjev za upisom nego što smo u mogućnosti ostvariti, ali već sljedeće godine bi trebali imati puno povoljniju situaciju, a kroz dvije godine procjenjujemo da ćemo doista moći ponuditi onda mjesto svakom gradskom vrtiću.